Više nego ikad, vrijeme je da prestaneš pušiti. Nicorette spray. Oslobađa te želje za pušenjem u samo 30 sekundi. Udvostruči svoje izglede. Prestani pušiti zauvijek i započni novi život uz Nicorette. Učini nešto nevjerojatno. Otkri cijelu Nicorette liniju. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputu o lijeku, a o rizicima i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika.